Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Ja sam Ivan Herceg, a vi klikajte na portal svijetljepote.hr. Velik broj posjetitelja Zagrebačkog sajma Dani ljepote privukao je izložbeni prostor tvrtke Krisderma, zastupnika brenda Reviderm za Hrvatsku. Ovom prilikom, uz besplatnu analizu kože, zainteresirani su doznali i poneki savjet o pravilnoj njezi kože lica te odabiru kozmetičkih proizvoda i tretmana. Tvrtka Reviderm osnovana je 1987. godine u Hamburgu na temeljima ideje o obiteljskoj proizvodnji biomedicinskih preparata. Od samih početaka poslovanja Reviderm proizvodi spoj su znanosti i ljepote, a na tržištu ih praktičnim radom prezentiraju isključivo educirani specijalisti. Tri linije dermokozmetike, Skintelligence za zrelu i Selukur za problematičnu kožu te 4D Premium linija namijenjene su svim tipovima kože za najrazličitije problematike. Sada smo proširili djelatnosti na poliklinike, budući je brand Reviderm razvio niz novih proizvoda. Brojni su noviteti predstavljeni u liniji Skintelligence, od kojih bi izdvojila Spotex liniju za hiperpigmentacije i isto tako nove vitamin C proizvode, kod kojih je sad po prvi puta inkapsuliran vitamin C, dakle stabilizirali smo ga što se tiče oksigenizacije. Linija Selukur oduševila je dermatološku struku. Budući sada imamo odlična rješenja za kuperozu, teleangite, rozaceu i naravno onaj najčešći problem, to su akne. 4D jedinstvena je premium linija koja postavlja nove standarde u kozmetologiji. Za one najzahtjevnije klijente koji žele ono nešto više od proizvoda, nova premium linija 4D sa anti-glication formulom. Na izložbenom je prostoru ovaj uređaj ponovno bio zanimljiv brojnim posjetiteljicama. Vrlo jednostavan za rukovanje i nužno potreban svakom profesionalnom kozmetičkom salonu, analizator tvrtke Krisderma uz pomoć apliciranog programa i mikrokamere određuje tip i pruža najrazličitije informacije o stanju kože. Što se tiče sebuma, lučenja, vlažnosti u potkožju, napravit ćemo profesionalne fotografije i kasnije kroz sustav tretmana možemo pratiti napredak klijenata. Koncept rada tvrtke Krisderma i brenda Reviderm temelji se na tretmanu mikrodermoabrazijom. Smatramo da je osnov u svim tretmanima lica, jer moramo ukloniti rožnati sloj kože kako bismo dobili novu diobu stanica. I sada kada nam je koža otvorena, idealno je odraditi nešto malo intenzivniji tretman. Riječ je onda o dermapenu ili možda ultrazvučnim tretmanima s kojima ćemo dobiti dubinsku penetraciju samog proizvoda. Posjetiteljice sajma zainteresirale su se za Dermapen, uređaj koji je tvrtka Krisderma predstavila hrvatskom tržištu 2013. godine. Riječ je o mikroneedling sustavu koji je vrlo interesantan i jedan sofisticirani proizvod u odnosu na prijašnje rolere. Brojne su prednosti Dermapena. Radimo od 0,5 do 2,5 mm u dubinu, s time da nismo morali zamijeniti istu glavu s kojom radimo. Isto tako, tens koji imamo, znači mogućnost vibracijskog dijela na uređaju, omogućuje da taj isti tretman bude i vrlo nježan, odnosno ugodan na koži koliko je moguće kad je riječ o iglicama. Dermapen predstavlja rješenje najrazličitijih problema na koži. Kod hiperpigmentacija, kod problematika čak i akni. Iznenadio je u rezultatima kod rozacee, a za bore to je izvrstan rezultat na kolagenskoj indukciji. Izlaganje na sajmovima poput Zagrebačkog logičan je slijed ispravnog poslovnog promišljanja. Doznali smo i planove za nadolazeći sajam u Opatiji. Na Opatijskom sajmu predstavit ćemo svoj cjelovit pristup njege kože lica s posebnim naglaskom na Dermapen, budući ćemo imati posebnog gosta, edukatora Dermapena za cijeli svijet, Andrea Christia iz Australije. Reviderm dermokozmetika sinonim je za pravilnu njegu kože lica, projekt Reviderm Akademije je temelj profesionalnog odnosa prema klijentima, a filozofija rada i pristup tvrtke Krisderma uistinu jedinstveni. Zbog svega navedenog ne čudi velik broj posjetitelja sajma Dani ljepote na izložbenom prostoru tvrtke Krisderma.